أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Koji nam je to najsretniji dan u našem životu? Dan kada smo maturirali u srednjoj školi? Dan kada smo diplomirali na fakultetu? Ili je to dan kada nam se rodilo naše prvo dijete? Sve u svemu, jako bi se teško bilo odlučiti za konačan odgovor ako bi čovjek trebao da odabere samo jedan trenutak. Jer sretnih trenutaka u našem životu je zasigurno mnogo, kao i oni koji su pokvarili naše raspoloženje. Međutim, ovom prilikom ćemo se dotaknuti onog najsretnijeg, najjedinstvenijeg i najiščekivanijeg trenutka u životu. Koji je to trenutak? Ukoliko ste pogodili, a ukoliko i niste, pričekajte, mi ćemo vam ga ubrzo otkriti. No prije toga, savjetujemo vas da vašu pažnju potpuno usredočite na ono što ćete čuti u narednih 10 minuta. Dobro, ukoliko smo spremni, krenimo. Najsretniji trenutak u našem životu ipak ne bi trebao da bude dan kada smo maturirali u srednjoj školi, niti dan kada smo diplomirali na fakultetu, a to sigurno nije ni dan kada se rodilo naše prvo dijete. Najsretniji, najbitniji i najiščekivaniji dan u našem životu trebao bi da bude dan susreta sa našim gospodarom. Da, upravo tako. Dan susreta sa onim čije riznice obuhvataju sva blaga. Dan susreta sa onim koji ispunjava sva obećanja, od kojih je i ono čovjeku najbitnije, vječita nagrada, džennet. Ali zaustavimo se na sekund ovdje i priznajmo da će u stvari taj dan biti obasjan srećom isključivo samo onoj osobi koja bude iskren vjernik, odnosno mu'min. Samo mu'min će se toga dana okrenuti iza sebe i vidjet će prašnjavi dunjaluk i sve brige i tegobe koji su ga na njemu mučile, a koji definitivno toga trena ostaju iza njega. Zatim će pogledati naprijed i vidjet će džennet. Džennet koji će svojim blještavim prizorom u zaborav potisnuti sve probleme, boli i tegobe koje su čovjeku na ovom svijetu bile nanešene. To se zove pravi rahatluk. U stvari, tada počinje vječnost. Vječnost koja neće imati bilo kakvih primjesa, iskušenja, problema, belaja. Pa zar to, cijenjeni prijatelju, ne bi trebao da bude najsretniji dan u našem životu? Dan podjele nagrada. Ali tu ima jedan uslov, a to je: budi, brate, mu'min, vjernik, pokorni i poslušni Allahov rob. U protivnom, taj isti dan neće odgovarati navedenom opisu. Naprotiv, to će biti najteži i najkobniji dan u tvome životu, nakon čega nema popravnog, to jest nema povratka nazad. Međutim, tom danu, tom najsretnijem trenutku u životu mu'mina, ipak prethodi jedno veliko iskušenje kojim se čak i oni među nama najbolji neće moći oduprijeti. Prelazak iz ovoga prolaznog u onaj vječni svijet, od kojeg nas dijeli svega nekoliko godina, sati ili trenutaka, uslovljen je jednom velikom misterijom koja se smrt zove. Istina je da je smrt jedna od nerado slušanih tema koja će razumnom čovjeku, priznaćemo, definitivno pokvariti raspoloženje, ukloniti mu osmijeh s lica. Ali da li je shodno tome rješenje bježati od te priči, izbjegavati skupove gdje se o njoj govori? Ili drugim riječima kazano, da li će nas zaborav i neprisjećanje na ovaj neizbježan moment osloboditi sudbine da se sa smrću susretnemo? Definitivno ne. Stoga budimo razumni i hrabri, te prisjetimo se ovom prilikom zajedno tog neizbježnog trenutka i izvucimo određene pouke. Da,
Učinimo to danas. Dozvolimo da određene činjenice pozitivno djeluju na nas, na naš život. Prije svega, na naš odnos prema onome kome ćemo se na kraju, zbog polaganja računa, zasigurno vratiti, uzvišenom Allahu. Sada, kada smo shvatili da svima nama tim sokakom valja proći, na nama je da potražimo uputstvo koje će nam ukazati na valjane smjernice, kako bismo i mi u stvari toga dana bili od onih kojima je taj dan najsretniji dan. To uputstvo se zove Kur'an. Da, to je ona knjiga koja se nalazi na najvišem mjestu u našoj kući. Pomno zamotana u debeli, mirišljivi ručnik na najvišoj polici našeg regala. Obzirom da je opšte poznato kakav je naš odnos naspram ovog neprocjenjivog blaga, Kur'ana, namjerno ćemo preskočiti taj detalj, kritički osvrt na naše izučavanje Kur'ana. Radije ćemo se ovog momenta koncentrisati i pažljivo poslušati govor Kur'ana, našeg uputstva, te ozbiljno razmisliti o njegovim uputama i smjernicama koji se tiču našeg napuštanja ovog svijeta. U tom smislu kazao je uzvišeni Allah: pazi, kada duša dopri do ključnih kosti i vikne se: ima li vidar? I on se uvjeri da je to čas rastanka i noga se uz nogu savi. Toga dana će gospodaru tvome priveden biti. Nije vjerovao, niti je molitvu obavljao, nego je poricao i leđa okretao, a onda svojima bahato odlazio. Teško tebi, teško tebi. I još jedno, teško tebi, teško tebi. Zar čovjek misli da će sam sebi prepušten biti, da neće odgovarati? Zar nije bio kap sjemena koja se ubaci, zatim ugrušak kome on onda razmjer odredi i skladni mu lik učini, i od njega onda dvije vrste, muškarca i ženu stvori? I zar taj nije kadar da mrtve oživi? Dragi prijatelju, mnogo je onih na čija srca govor Kur'ana ne ostavlja gotovo nikakvog traga. Bojim se da su njihova srca zapečaćena kao uzrok činjenja grijeha. Do njihovih srca ne dopire ništa osim neistina, laž, zabluda. S druge strane imamo i oni čije vjerovanje je pomiješano sumnjom, koja je opet rezultat njihovog nemara, koji se ogleda u zapostavljanju izučavanja islamske literature. Stoga u našem narodu i postoji jedna vrlo opasna izreka koja glasi: ko je se od tamo vratio? Takvima ćemo postaviti protupitanje: ima li neko da neće tamo otići? Ili upitat ćemo ih također: da li postoji neko ko se je vratio u majčinu utrobu u kojoj smo svi prije naših dolaska na ovaj svijet boravili? Naravno da ne postoji. Pa kako smo god u ovom momentu svjesni činjenici da smo nekada čitavih 9 mjeseci proboravili u majčinoj utrobi, kao i toga da se u taj, nazovimo ga mikrosvijet, ne bismo mogli nikako vratiti, jer to jednostavno ne odgovara zakonitostima ovoga svijeta. Isto tako, jednoga dana, kada napustimo ovaj svijet, sjećat ćemo se našeg boravka na njemu, ali se na njega nećemo moći ponovo vratiti, jer to također ne odgovara zakonitostima uzvišenog Allaha. Dakle, kao što se u ovom momentu ne bismo mogli vratiti u majčinu utrobu, iako smo u njoj bez imalo sumnje svi boravili, isto tako neće postojati mogućnost da se sa onoga svijeta vratimo na ovaj svijet na kojem, složit ćemo se bez imalo sumnje, evo boravimo. Sve su to destinacije ili etape čovjekovog putovanja kroz život, koji opet vodi ka vječnom odredištu, džennetu ili džehennemu. Ovakav logički prikaz i poređenje trebalo bi da otkloni svaku sumnju koja se tiče života na onom svijetu, naravno, isključivo kod razumnih insana. Navešćemo još jedan racionalni primjer
koji bi trebao da posluži kao odgovor svima onima koji još uvijek ne vjeruju u život nakon smrti, a koji su razumom obdareni. Naime, zamislimo mrtvaca u kaburu i čovjeka koji spava. Njih dvojica se nalaze u identičnom ležećem položaju. I kao što čovjek u ružnome snu osjeća za strah da ga neko progoni, muči i bol mu nanosi, a mi koji ga posmatramo ne primjećujemo nikakve znakove patnje na njemu, tako i mrtvac koji se nalazi u kaburu, u ležećem položaju kao i čovjek koji spava, osjeća sve gore navedeno, ovisno opet da li je činio dobro ili zlo dok je boravio na zemlji. Pa nije li onda naš san skoro svakodnevni ibret i jasan znak da bez obzira na naše stanje u kojem se nalazimo bez svijesti, ipak živimo, osjećamo radost, bol, veselje i patnju, a sve se to dešava u momentu kada nismo svjesni, u snu. Stoga mogli bismo kazati da je naš san jasan znak koji nam dolazi od strane milostivog stvoritelja, kako bismo na osnovu njega bili u prilici da napravimo simbolično, ali jasno poređenje života u kaburu i naših sna, koji zbog sličnosti stanja dijeli neraskidivu vezu. Tog dana napustit ćemo naša zdanja, naše supruge, djecu, porodice, komšije, poznanike. Samo u jednom trenu napustit ćemo sve ono zbog čega smo se ponajviše umarali. Samo u jednom trenu ostaće cijeli dunjaluk. Da, to je istina u koju svi vjerujemo, bez obzira na naša politička, vjerska ili druga ubjeđenja. Svi vjerujemo u smrt. Pitanje koje se nakon toga samo nameći: pa šta nas pričava da se za smrt pripremamo? Interesantno, ništa drugo do lažna nada. Je li tako? Svi mi vjerujemo da će taj moment jednoga dana zasigurno doći, ali nas nada u dug život to da će se sutra ili prekosutra dženaza klanjati nekom drugom, a ne i nama. Međutim, kada malo zastanemo i ozbiljnije razmislimo, onda tek vidimo da sami sebe lažimo. Zašto smo prema sebi toliko nepravedni? Zašto smo prema ovoj neprikosnovenoj istini licemjerni? Zar dženaza i ukop tvog najboljeg prijatelja ili bližnjeg rođaka, na kojoj si i sam prisustvovao, nije bila nedvosmislen znak upozorenja tebi da je možda već sutra i na tebe red? Jer i on nije vjerovao da će baš toga dana biti ukopan, ali eto, desilo se. Da, uvijek se desi, samo se desi i nikada se ne najavi. Takva je smrt. Dobro, kada je već tako, a sigurno jeste, ja ću, prijatelju moj, da se pripremam za smrt, a ti kako hoćeš. Što se mene tiče, ja više nikad neću, ako Bog da, ostaviti namaz, jer ću za njega prvo biti pitan. U stvari, namaz je zadnja karika koja vezuje čovjeka za islam. Pa kako i s kojim pravom da ja sam kidam tu kariku? Ja, prijatelju moj, obećavam ti, nikada više neću dozvoliti da u moja usta dospije i kap alkohola, jer bih time ugrozio svoju sigurnost i sreću u tom danu. Dragi brate, što se mene tiče, više Kur'an u mojoj kući neće biti na vrhu regala, umotan u najdeblji ručnik koji se po nekoliko godina od mevluda do mevluda ne razmota i ne otvara. Kur'an će od danas biti moje uputstvo. Ono uputstvo koje smo spomenuli na početku, koji nam je neophodno da bi se adekvatno pripremili, kako bi dan smrti i nama bio najsretniji dan, dan dugočekanog susreta sa uzvišenim gospodarom. Iako bi se dosta toga na ovu priču moglo nadovezati, ja ću, prijatelju moj, ovdje završiti, a ti mi nemoj zamjeriti. Odnosno, završit ću riječima uzvišenog Allaha, upućenim meni i tebi, a koji glasi: a za one koji ne vjeruju u gospodara svoga, kazna je džehennem. Užasno je on boravište.
Kad budu u njega bačeni, pucketanje njegovo će čuti i on će ključati, gotovo da se od bijesa raspadne. Kad god se koja gomila u njega baci, stražari u njemu će je upitati: zar nije niko dolazio da vas opominje? Jest, dolazio nam je onaj koji nas je opominjao, odgovorit će, a mi smo poricali i govorili: Allah nije objavio ništa, vi ste u velikoj zabludi. I reći će: da smo slušali i razmišljali, ne bismo među stanovnicima džehennema bili.